Moćno djelo je ovo. Pa izgleda moćno, da. On trenutno ne radi. Ne, ne. On je sad u fazi da ćemo sad stavljati u nju skoro malo vremena da ćemo zagrije, da ćemo zagrati malo. A to se je pravo, pa je došao prvo cijelo. A ovo je sjajno. Da, to je jedan od moćnih aparata koji imamo, u suštini možda i najsuvremeniji koji sad imamo. A je ovo state of the art u svijetu, nema bolje od ovoga? Ima još nadogradnje 8800, ali on može, on je isti princip, samo može više od toga. Od 5000 za račun jednom, ali mislim da dugoročno ovo su sasvim zadovoljavajući kapaciteti. Ja se sjećam, oni mogu jedan ovakav motor, jedan euro. Drugi ti kovodi iz galerije. Super. Hvala, hvala. Izrazito cijenimo kao vlada, vjerujem kao građani, kao društvo, ono što je Hrvatska u ovoj krizi korone pokazala. Pokazala je da država funkcionira, pokazala je da zdravstveni sustav funkcionira, da funkcionira sustav ove opskrbe zaštitnom opremom koju smo u vrlo kratkom roku, a onda u više nego dovoljnim količinama osigurali za sve zdravstvene djelatnike, za socijalne radnike, za predstavnike civilne zaštite, policije, svih onih koji su bili involvirani i na taj način smo osigurali da komparativno gledamo naš angažman tijekom protekla 4 mjeseca rezultira sa jako smanjenom zarazom u Hrvatskoj, ogromnim brojem izlječenih i nažalost samo 107 preminulih sugrađana, no uspoređujući se sa drugim zemljama mislim da ukupno gledamo, možemo biti ponosni na cijeli naš zdravstveni sustav kako su nas obranili od ove globalne pandemije, na čemu iskreno zahvaljujem. Kako izgleda život stožeraša nakon ove uspješne borbe s koronavirusom? Malo relaksiranije, ali ne skroz.